Moda. Kozmetika. Trendovi. Zdravlje. Lifestyle. Uljepšajte svoj svijet. Posjetite svijet ljepote HR. Uljepšajte svoj svijet. Posjetite svijet ljepote HR. Naša šetnja sajmom nastavila se na izložbenom prostoru koji je posjetitelje privlačio mirisima prirode te atraktivnim bojama ambalaže. Nema sumnje kako je Ulola Kozmetika uistinu jedinstven brend. Ulola Kozmetika je brend koji je nastao 2002. godine. Ono što je važno naglasiti je da je on 100% hrvatski brend, dakle sve se proizvodi u Hrvatskoj, a baza naših proizvoda su zapravo darovi prirode mediteranskog podneblja, posebice Dalmacije. 10 uspješnih godina rezultat su želje da se priroda i duh Mediterana iskoriste za njegu kože. Ulola je 100% prirodna kozmetika. Svi proizvodi su prirodnog porijekla i sadrže isključivo prirodne konzervanse, što je garancija dugotrajnosti i svježine. Zanimljivi oblici kozmetike i inovativan način pakiranja svakako su vrlo privlačni i lakoćom osvajaju brojna tržišta, čemu, naravno, doprinosi i sudjelovanje na sajmovima ove vrste. Na sajmu smo, naravno, da bi se prezentirali, ali nezaobilazan dio je kontakt sa kupcima da bi vidjeli kako kupci reagiraju na naše proizvode i da bi vidjeli koje su njihove potrebe, da bi naš razvojni tim mogao i ići u tom smjeru da zadovolji potrebe današnjih kupaca koji su onako sve više orijentirani prema prirodnoj kozmetici kao što je Ulola. Ulje koštica marelice, eterično ulje naranče, lavanda, ružmarin, badem, med, maslina, morska sol. Bilo da je riječ o sapunima, maslacima ili pilinzima za tijelo, solima za kupanje ili kremi, proizvodi Ulola svojim sastojcima zadovoljavaju sve potrebe i namijenjeni su svim generacijama i tipovima kože, a rješavaju i najrazličitije probleme oboljenja kože. Na sajmu Dani ljepote tvrtka Ulola predstavila je i novitete u ponudi. Uz našu liniju koja je već dobro poznata kupcima, krajem 2012. godine na tržište smo izbacili i facelift liniju, dakle namijenjenu za sprječavanje i za zagađivanje bora, a već ovog proljeća ćemo tržištu predstaviti novu liniju koja će biti namijenjena prodaji isključivo u ljekarnama. To je linija kozmetike sa posebnom namjenom za tretiranje različitih problema na koži. Spomenimo kako je Ulola kozmetika odobrena i od strane Ministarstva zdravlja, što je uz prirodne sastojke i ljekovita svojstva te tradicionalan način pripreme bez uporabe umjetnih supstanci još jedan važan razlog zbog kojeg je ovaj jedinstveni kozmetički brend postao vrlo tražen i uspješan na tržištu.